Dokumenti. Petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdečan vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, na početku emisije Argumenti. Pozdravljam i vas, cijenjeni gledatelji Varaždinskog VTV-a, Plave televizije, Slavonsko-Brodske televizije, Z1 televizije i RTV Herceg Bosne. Tema argumenata danas: kocka, klađenje, igre na sreću, samo zabava ili opasna zamka. Kome je u interesu poticati igre na sreću i tko su moguće žrtve kad se prijeđe granica? Koliko država zarađuje na dobicima i kako troši taj novac? Je li grijeh igrati loto, kladiti se ili kockati? Jesu li kockarnice u stvarnosti zaista kao one iz filmskih priča? Što čovjeka tjera da pokuša još samo jednom? I ima li izlaska iz ovisnosti o igrama na sreću? Ja sam Tanja Mališ, a o ovim će temama govoriti moji današnji gosti. Doktorica Antonija Puljić, specijalistica psihijatrije sa Zavoda za liječenje ovisnosti Klinike za psihijatriju Vrapče, te fra Zdravko Lazić, ispovjednik i duhovnik. Pridružit će nam se u emisiji i bivši ovisnik o kocki Marin iz Zagreba. Tražili smo sudjelovanje i predstavnika Porezne uprave, no sugovornika nismo dobili. Samo opširan pisani odgovor koji ćemo podijeliti s vama. Cijenjeni gosti, dobrodošli, hvaljen Isusi Marija. Poštovani pratitelji na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija, i vi se u ovu temu možete uključiti svojim komentarima ispod live streama gdje vam je dostupna naša današnja emisija. Krenimo uvodom s povodom zašto o ovome govorimo danas. Naime, u nedavnom planiranju popuštanja epidemioloških mjera među prioritetima su se spominjale kladionice, kazina i automat klubovi. Stvorio se dojam da se radi o gospodarskoj grani ključnoj za opstanak Hrvatske. No što je zapravo kockanje, klađenje, igre na sreću i kakvu korist od toga ima država, a tko su žrtve ovakvih ozakonjenih aktivnosti? Doktorice Puljić, možda najbolje da krenemo s vama. Je li ovo zapravo jedna bezazlena tema? Vi dolazite sa Zavoda za liječenje ovisnosti, pa iz prve ruke možete potvrditi je li ovo samo zabava ili opasna zamka. Ne da nije bezazlena tema, nego je tema od izričite važnosti. Tema je jako bitna i o njoj se možda i premalo priča. Ono što je možda osnovna stvar, dakle, kad govorimo o žrtvama kockanja, klađenja i igara na sreću, žrtve su osobe koje mogu razviti ovisnost o kockanju i o klađenju, ali općenito, kao i kod svih ostalih ovisnosti, ono što je drugačije nego kod nekakvih drugih bolesti, ovdje dolazi do propadanja i cijele obitelji. Dakle, kockanje, klađenje, odnosno ovisnost o kockanju i klađenju ne narušava samo pojedinca, ne devastira samo pojedinca, nego cijelu njegovu obitelj i bližu okolinu. Evo, to je jako, jako bitno za istaknuti. I zapravo najčešće se o ovoj temi govori kada se ona pojavi u rubrici Crna kronika. Evo, ovo je sad bio povod, je li, otvaranje kladionica u pandemiji. Pa vi iz ispovjedničke prakse možete reći, dolaze li ljudi k vama sa tim osjećajem da je to grijeh, da su prešli granicu i da ne znaju kako se izvući? Zasigurno, evo, prateći i vjernike i ljude, evo, na putu njihovoga duhovnoga rasta, osjećamo, evo, baš tu težinu s kojom se oni susreću, veliku težinu u savjesti, baš onako kako to volimo reći, na tragu učitelja duhovnosti, grijeh uvijek puno obeća, malo daj, na kraju sve uzima, i onda taj možda skriveni trenutak užitka postaje javni problem, gdje, kako je doktorica rekla, trpi ponajprije obitelj, a onda evo i cijelo društvo.
i često puta vodi evo i u psihička i teška duhovna oboljenja pojedinca, evo i ostavlja preteške posljedice na cijelu obitelj. Koliko je zamki u ovakvim igrama najbolje će pokazati svjedočanstvo bivšega ovisnika o kockanju. S nama je sada, poštovani slušatelji i dragi gledatelji, Marin iz Zagreba, a njegova priča počinje ovako. Kod me se dogodilo tamo negdje 5. i 6. razred osnovne škole, gdje je čisto na poziv prijatelja otvorila se kladionica blizu osnovne škole. To je znači moj prvi ulazak u taj svijet. Čisto onako iz neke znatiželje da vidimo šta je to. Na nagovor prijatelja smo otišli, u kladionicu uplatili prvi listić i tako je se počelo. Nastalo se tako da sve negdje tamo do 14. 15. godine se to neka bila, hajmo reći, igra, zezancija, zabava, ne znam, jednu ruku zadovoljstvu, adrenalin, ali znači tamo iza 14. 15. godine, tad se, hajmo reći, prelomilo gdje sam dobio malo veći iznos, dobitak. Onda sam mislio ono, da neću nikad postati ovisnik o kocki, ali međutim od 14. do 18. godine su bili učestali odlazci u kladionicu, igre, sve veći ulozi i onda sa 18 godina sam shvatio, onda su počeli prvi pravi problemi, znači posuđivanje novca, međuvremenu je bilo, ne znam, krađa zlata ili vrijednosti koje mogu unovčiti iz vlastitog doma, posuđivanje od takozvani, ajmo reći, prijatelja koji su skupa sa mnom i kockali i igrali. Tamo negdje između 18. i 20. godine imao sam ja neka, ajmo reći, da sam bježao te istine da sam u problemu. Od 18. do 23. godine je to bio veliki, veliki problem, gdje su to bili i kamatari i posuđivanja minusi na banci, svašta nešto. Uglavnom, onda se baš, ajmo reći, onda sam dotakao dno dna. U obitelji nisu mogli prepoznati njegov problem jer, kaže, vodio je dvostruki život i za njegovu strast prema kockanju nisu znali. Živio sam jedan taj dvostruki život. Bio je jedan Marin koji išao redovno i u školu i trenirao nogomet i završio i srednju školu i završio i dugi nisam godina i trenirao, igrao nogomet. U jednu ruku sve sam to normalno i obavljao i na jedan način funkcionirao, a s druge strane niko baš u obitelji nije posumnjao, niti otac, niti majka, da bi imali jednog kockara u kući, pogotovo sina jedinca, nije im bilo na kraj pameti. No međutim, kad sam ja dotakao dna, kad sam im rekao istinu, no, nisu mogli vjerovati da se to sa mnom sve dešavalo, zato što sam to dobro prekrivao. Taj jedan dvostruki život koji dugi niz godina živite, ali malo psihički dosta, ajmo reći, da utječe i na zdravlje i jednostavno dođe moment kad morate izabrati ono, ili ćete do kraja otići, ajmo reći, u kocki ili, ne znam, ćete potražiti pomoć, spasiti svoj život. Marin se dobro sjeća trenutka kad je u sebi prelomio i potražio spas. To je bio trenutak kad sam zadnjih par mjeseci prije nego što sam, ajmo reći, rekao istinu roditeljima, zatražio pomoć. Svaki moj odlazak u kladionicu više nije bila zabava, više nije bio gušt ili neko zadovoljstvo, nego je to bilo ropstvo. Bio sam rob zla, bio sam okovan zlom oko sebe, jednostavno sam znao zaplakat u sobi, pleknut na koljena, zaplakat, reći, Bože, ako ti postoji, spasi me od ovoga, ili jednostavno, to su vam velike psihičke tvari u glavi gdje jednostavno ne možete više ni financijski, ni psihički, jednostavno sam prelomio u sebi. To je bilo jedno popodne, kad sam došao s treninga, doslovce u suzama i rekao sam roditeljima, gledajte, imam problem, želim da s tim prestanem, želim biti slobodan čovjek, želim slobodno disati, želim biti više rob zla, jer imate jedan osjećaj da ste sve te godine u jednom labirintu, nađete izlaz, nađete vrata, dođete do vrata, stisnete za kvaku, ali su vrata zaključana. Jednostavno pritisak je bio veliki. Imao sam jednog prijatelja, poznanika koji je bio član zajednice Čenakolo, bio vrlo jednostavan postupak, ja sam ga nazvao, s njim sam se našao, naš prvi susret je trajao 3 sata, gdje sam ono ronio u suzama, rekao svoj problem moje ovisnosti, problem kocke. Bogu hvala, on me razumio, zato što je on bio bivši ovisnik o narkoticima, o drogi, i jednostavno mi je preporučio ovoga zajednicu Čenakolo, gdje normalno nije bilo lako odlučiti se, ali uz razgovor sa roditeljima, uz razgovor sa prijateljima, na kraju sam odlučio na taj korak i odlučio ući u zajednicu Čenakolo i promijeniti svoj život.
Marin je u zajednici Čenakolo proveo 5 godina i kaže da nije bilo lako. Sada je već 2 godine izvan zajednice i njegova priča ima sretan nastavak. I danas mogu reći da slobodno dišem, jer jednostavno to više meni ne privlači. Jednostavno, znate, kad ste sazreli, ja sam bio sazreo u toj svojoj ovisnosti, kako se kaže, ajmo reći, jednu ruku maturirao do tako dno dna, jednostavno odlučio da više ne želim imati s tim posla, ali zahvaljujući zajednici i tih 5 godina koji sam bio u zajednici, danas mogu reći da sam ja obiteljski čovjek, da sam oženjen prije par mjeseci, da ja i supruga čekamo i bebu. Taj jedan dio moje prošlosti je ono, ajmo reći, jednu ruku za uvijek mjesto, ali uvijek čovjek mora biti na oprezu, jer na malim stvarima se polako počne ono padat. Danas, sutra, nikad ne znam, se može nešto opet desiti, da se zarodi ili ovisnost neku drugu ili uću neki problem. Mi, bivši ovisnici, uvijek moramo biti na oprezu i dogod slušamo svoju savjest, dogod razmišljamo srce, to je dobro. Hvala lijepa našem Marinu iz Zagreba za ovo svjedočanstvo, doktorice Puljić. Mislim da u ovome što smo čuli u nekoliko minuta zapravo je sažeto sve ono s čime se vi u praksi susrećete. Apsolutno, evo mogu reći pa da je skoro školski primjer. Dakle, i taj početak s 14-15 godina i recimo i radi se o Marinu, dakle, muškom spolu, što inače i češće će i muški razviti ovisnost nego žene. Pa i ovo da roditelji nisu prepoznali, recimo, jer je ovisnost o kocki na neki način i skrivena ovisnost. Dakle, negdje ovisnost o alkoholu ili ovisnost o psihoaktivnim tvarima ćemo brže prepoznati. Jednostavno, vidiš kad je neko intoksiciran, vidiš kad je neko akutno etiliziran. Ali kod ovisnosti o kocki to ide puno teže. I evo ovo što Marin kaže, da roditelji nisu dugo prepoznali, to mi je jasno i razumljivo. Ono što je možda netipično kod Marina, da ipak uspio u sve to završiti srednju školu. Naime, često se događa da ne uspiju, da počnu zakazivati u školi, da ne odlaze u školu, da izbjegavaju slobodne aktivnosti. Kako se ta ovisnost razvija, isto tako i sport. Evo, Marin se je uspio baviti cijelo vrijeme nogometom. Hvala vam lijepa. E sad, fra Zdravko, vas kao svećenika moramo pitati, je li uopće moralno sudjelovati za vjernika katolika, na primjer, u igrama na sreću, ma jednom uplatiti loto, jednom otići u kladionicu, jednom u kazinu, jednom u automat klub? Da, pa evo, to je pitanje s kojim se često vjernici susreću i žele jedan precizan odgovor, baš evo zato što je tako era i tih hazard igara prisutna i, kako se rekle, evo i pogubna baš u ovom vremenu pandemije, gdje su ljudi možda više bili u mogućnosti često i noću iz neke dosade do okolice igrati dugo te igre i evo i pronaći te sve mogućnosti. Crkva izričito, dakle, u dekalogu nemamo da piše nemoj kockati ili igrati neke hazard igre. Međutim, imamo jasno, jel, u zapovjedi da ne poželimo da se čuvamo pohlepe u bilo kojem smislu i da imamo ispravan odnos prema materijalnim dobrima. I tu je, dakle, važna nakana kojom pristupamo, ako je to, jel, jedan trenutak razonode koji je jasan i ne može dovesti onoga ko to igra u nekakve neplanirane situacije duga ili nekoga gubitka što bi oštetilo i njega i njegovu obitelj. To je drugo. Međutim, to je vrlo osjetljivo područje, baš zbog tih tolikih mogućnosti i vremena u kojem živimo, evo i ekonomske krize koja je prisutna u cijelom svijetu, i čovjek je nekako lako izložen toj napasti da zaigra igru na sreću i da riješi svoje materijalne probleme. Često puta znamo ovako u šali doživjeti kod jednostavnih vjernika, osobito sad kad se to dogodilo i sa posljedicama potresa koji je oštetio i mnoge crkvene građevine, gdje u svojoj prostodušnosti i jednostavnosti srca znaju reći, ako mi dobijemo, onda ćemo dati za obnovu crkve, za pomoć pučkoj kuhinji. Dakle, imaju dobru nakanu, oni najčešće ne dobiju. Da. Pa evo, tu u moralnom smislu vrlo je to osjetljivo područje i
čovjek jako mora dobro paziti jer ga može odvesti u grijeh ovisnosti koji će onda imati evo veliku težinu u svojoj savjesti. Na tragu ovoga što kažu vjernici pomalo i u šali ili u dobroj namjeri, onda biste svi vi koji ste stradali u potresu kao i vaš samostan na Kaptolu u Zagrebu trebali prvi igrati loto za ovaj veliki milijunski dobitak. Da. Ali evo, budimo realni, ako idemo na igre na sreću, ako idemo na takve dobitke, onda gdje je tu vjera u Božju providnost? Da, to je zasigurno evo, jedna velika mogućnost koju mediji tako evo nude čovjeku da pronađe trenutke opuštanja, da malo na neki način zaboravi svu onu realnost. Međutim, evo ovdje vidimo kako nam u jasnoći Sveto pismo govori, pa možda bi ja više to naglasio, da imamo onako jedan jasniji pristup prema svemu tome, znači o blagoslovu i potrebi rada. I čovjek zapravo doživljava najveće trenutke radosti, sreće ili u evanđelskom kontekstu govoreći jednoga blaženstva kada radi radom svojih ruku, kada privređuje, kada osjeća na tome Boži blagoslov i kada ne skuplja, znači, blago to raspadljivo, nego uvijek, kak je to nekad bilo regulirano u Starom zavjetu i zakonom, da se mora pomagati sirote, udovice, one koji su socijalno ugroženi. Isus to na drugi način kaže, tako da evo svi oni koji s nama žive, kako je to crkva od početaka živjela, uvijek mogu imati sigurnost ako mi imamo da će i njima biti za ono najpotrebnije, to je evo Caritas i sve ono što crkva čini. Dakle, tako evo pristupiti, jer ako čovjek dobije nekakav novac na sreću, on ga ne zna ni cijeniti, jel, kako je, što narod zna reći, kako dobio, tako i otišao, tako i prošao, jel, ali rad, ruku i zalaganje i Boži blagoslov da čovjeku daje sasvim jedan drugačiji pristup. Dakle, da bi to bila grešna kategorija, recimo to tako, treba imati elemente pohlepe i oholosti i nezahvalnosti za ono što imamo. Da. Da, da. I tog jednog brzog rješenja svih svojih problema, što evo doktorica kao stručnjak i ističe, jer onda čovjek uđe u jedan svoj svijet koji nije realan, jer materijalnim dobrima neće sve riješiti. To nam je poznato iz Isusove prispodobe o čovjeku koji je napunio svoje žitnice, ali je zaboravio da evo to može biti samo jedan dan, nekoliko trenutaka, a što će onda sa onim unutarnjim raspoloženjem, sa svojim srcem i sa svojom dušom, ako je škrto i zatvoreno za bližnjega. Ali nešto govori i činjenica da ljudi koji kockaju, koji upadnu u dugove, kojima se ruši obitelj, brak, stradavaju djeca, osjećaju to kao problem. Dakle, u čovjeku je Bog stvoritelj urodio taj osjećaj za zlo, da, za grijeh i to mu ne da mira dok, te, dok da, to ne riješi. Jel ima takvih ispovjedi? To je rekao Marin u svojoj potresnoj evo, ispovjedi i svjedočanstvu pred svima nama, da jednostavno čovjek ima osjećaj da je u jednom labirintu i kao da dođe do vrata, ali nema hrabrosti. Tako evo i mi u, našoj, u našem iskustvu praćenja ljudi koji su u takvim i sličnim potrebama kada zatraže evo našu prisutnost, naše braće, da im budemo blizu, da vidimo koliko se zapravo vrlo teško odvikavaju od ovoga poroka i osjećaju težinu u savjesti, htjeli bi isto kao Marini, plaču i muče i bore se. Znaju nekada dok nije crkva stradala, znali su da u 4 sata već doći lupati na vrata kad vjerojatno, samostana kad vjerojatno su izgubili ili u želji da će dobiti krivo procijenili i tada u tom osjećaju da gube sve, ne samo taj dobitak kojim su se nadali, nego kad se otkrije istina i pred suprugom i djecom i roditeljima i svima onima koji su često puta im omogućili jedan lijepi standard i onda se kaju jer su htjeli više iznad mogućnosti i sve bi dali samo da speru sa sebe tu krivnju i tu težinu. I tu na tragu Svetog Augustina, kako kaže Lokocki, zapravo tu nekako zlo iskoristi te napasti koje su uvijek u čovjeku prisutne i ta težina i srama i straha i krivnje i najteže evo živjeti onda s tom krivnjom kad je imao mogućnost, nadao se još većoj, a zapravo sve izgubio.
Dakle, vi se zalažete za to da budemo zahvalni za mogućnost rada, jer tek tada znamo cijeniti težinu kune, eura, marke, ovisno u kojoj smo zemlji. Da, da. Doktorice Puljić, koliko uopće i mediji doprinose i jumbo plakati, reklame, kladionica, recimo udarnim televizijskim emisijama, pa uostalom i filmski spektakli koji nastaju u različitim kladionicama, koliko to utječe nekako da se stvara slika glamura, da želimo biti nekako dionici Monte Carla ili nekog drugog svijeta. Da, to je u biti cilj, tako, možemo reći da to nekakav, na neki način i cilj, a i reklame i ti promidžbeni materijali vezani uz klađenje i kockanje, naravno da potiču ove pozitivne učinke, a to znači brzi dobitak, to znači zabava, to znači relaksacija odmah od nekakvog realnog života. I naravno i očekivano je da mi u reklamama nećemo čuti da kockanje može izazvati ovisnost, da kockanje može izazvati raspad obitelji i apsolutno nekakav psihički slom čovjeka. Tako da i ovo vrijeme, naravno svemu doprinosi ovo vrijeme kojem mi živimo, a to je vrijeme konzumerizma, gdje je on dosegao svoj vrhunac i mi u biti samo radimo da bi trošili i trošimo da bi radili, dakle nalazimo se u nekakvom tom začaranom krugu, tako da su reklame te koje utječu na svih nas i do izbora maltene paste za zube koje ćemo kupiti, ali ljudi su nekad bolje svjesni za drugoga, da reklama utječe na nekog drugoga nego što smo svjesni koliko utječe i na nas samih. Ono što je dobro, što ipak jedno masovno reklamiranje, ne znam, sportskog klađenja neće dovesti do masovnog sportskog klađenja. Tu ipak to moraju biti osobe koje su prijemšljivije, recimo za reklame, to osobe koje su sklone nekakvim iracionalnim razmišljanjima, ovo što je i naš frater danas spomenuo, osobe tako koje maštaju što bi da dobijem na lotu, na njih će prije ta reklama imati utjecaj nego na nekog drugog. To je situacija i sad taj svijet koji nas može zavarati, on nas zapravo čini slabima za suočenje sa stvarnošću. To nije samo pitanje ovisnosti o kocki, nego pobjegnemo mi u neku varku da se utješimo, ali problemi ostaju kad izađemo iz te varke. Apsolutno, kao i sve druge ovisnosti. Kao što je ovisnost o alkoholu, kao što je ovisnost o drogama, tako je i ovisnost o kocki bijeg u neku drugu stvarnost. Jer ova naša stvarnost nam postane nepodnošljiva. Gdje je ta granica kada možemo govoriti samo o zabavi? Pa idem samo jednom, idu prijatelji, pa idemo kao ekipa i onda kada postanemo svjesni da smo ušli u ovisnost. Evo, pa ja mislim da su evo i naši slušatelji, slušajući našeg fratra, mogli bar onako otprilike dobiti dojam koliko je to teška bolest, koliko je ovisnost teška bolest sa ovim svim patnjama i teškoćama koji se oni evo javljaju svećenicima, javljaju se naravno i nama. Kockar, ovisnik o kocki, ne može više kontrolirati svoje ponašanje, ne može kontrolirati niti svoje vrijeme, dakle ono vrijeme koje on mislio da će potrošiti na kockanje puno više. Ne može kontrolirati na količinu novca koju ulaže u kockanje. On je iz početka mislio da će uložiti toliko i toliko, ali to nije toliko. On više navrata pokušava prestati kockati, ali to mu ne uspjeva. I ovo što ste spomenuli, grižnja savjesti, to doista ispada u nekakve dijagnostičke kriterije. Kockar osjeća grižnju savjesti nakon kockanja, ali unatoč tome on ponovno kocka misleći da će tako odagnati tu grižnju savjesti. Ono što je još jedan, kako možemo prepoznati ovisnost o kocki, jesu apstinencijske smetnje. Evo i doista meni kad dođu pacijenti u jedinicu intenzivnog liječenja, neki jednostavno moraju biti tamo smješteni zbog ovih nekakvih drugih tegoba koje je razvio, bilo da je to depresija, bilo da je kod nas završio zbog pokušaja suicida, oni razviju apstinencijske smetnje koje su vrlo slične kod drugih ovisnosti. Dakle, ti su ljudi prvo su fizički izolirani ili od svog mobitela ili od svog laptopa ako se radi o online kockanju ili dakle od kladionica, i oni osjećaju napetost, osjećaju nervozu, razdražljivi su, ne mogu spavati. To su sve simptomi koje u biti mi susrećemo i kod drugih ovisnosti uslijed apstinencijske krize. Ali zapravo postupak da sam čovjek kaže ja sam ovisnik o kockanju i klađenju traje dugo. Jako dugo, jako dugo. Evo nažalost većina, mogla bih reći većina ovisnika od kocki koja se nama javlja
se javlja kad su već dugovi toliko veliki da to više nije moguće zavraćati. Mi ćemo pročitati jedno pismo našeg slušatelja baš na ovu temu, ali prije toga evo samo komentar naših pratitelja na Facebook profilu HKR-a. Hvala vam, dragi naši pratitelji. Kaže gospođa Jadranka, to zlo je uništilo puno obitelji i veliki je razlog ovrhama. Slušatelj Ivica pita, je li u redu da se svećenik zahvaljuje kladionici za daru za Božić? Bio sam na toj misiji, bio je pod župnim oglasima. Evo, to je prazdravko pitanje za vas. A slušatelj Tomislav kaže da je ovo zlo, taj alat zloga, sve drskije i sve nametljivije. U svakom kvartu već postoje kockarnice, a također i u neposrednoj blizini škola i ambulanti. I potom ogromni jumbo plakati, kupljeni su i neki poznati ljudi osjetljivi na novac, a što reći na televizijama, posebno na državnoj, tom se zlu daju minute za reklame, najgore je još online i veliki je novac u igri, a ova država osiromašena i pod upravom izobličenih faca još potiče to zlo, radna mjesta, doprinosi, provizije itd. I kaže slušatelj Tomislav, očekuje raspravu na tu temu, zahvaljujem i ostalima, Zdenka kaže da je to jedno veliko zlo. Ima vas koji zahvaljujete što smo ovu temu odabrali. A što se tiče evo rasprave, gospodine Tomislave, željeli smo da ova emisija bude takva da se u njoj povede rasprava i da iz prve ruke dobijemo odgovore licem u lice na neka konkretna pitanja. I emisiju i ovu temu počeli smo pripremati još prije popuštanja mjera, čim smo krenuli da se država zalaže da se otvore kladionice, kazina i automat klubovi. Zašto to? Je li zaista to gospodarska grana koja će spasiti Hrvatsku? I kao što rekoh, krenuli smo tražiti odgovor u Ministarstvu financija. Oni su nas prebacili na Poreznu upravu i onda smo dobili odgovore na pitanja kako je regulirano organiziranje nagradnih igara u Hrvatskoj, kako se koristi novac od poreza koji se plaća na dobitke, koliko godišnje država zarađuje na igrama na sreću i postoji li zaštita od ovisnosti. To smo pitali Ministarstvo financija, oni su nas uputili na Poreznu upravu i iz koje smo dobili odgovor da nam ne mogu osigurati sugovornika za emisiju, utoliko nema rasprave. No, pisanim putem vrlo opširno odgovorili su na naša pitanja. Igre na sreću, lutrijske igre, igre u kasinima, igre klađenja i one na automatima regulirane su zakonom. Mogu se priređivati na temelju Zakona o igrama na sreću, odluke Vlade Republike Hrvatske i odobrenja Ministarstva financija. Republika Hrvatska je pravo priređivanja svih vrsta igara na sreću prenijela na Hrvatsku lutriju čiji je osnivač. Dobit koju ostvari Hrvatska lutrija prihod je državnog proračuna. Trgovačka društva mogu steći prava za igre na sreću putem javnog natječaja. Priređivači su dužni plaćati naknadu, a dobitnici porez na dobitke. Iz dijela prihoda od igara na sreću financiraju se programi koji podupiru javne potrebe i potiču razvoj civilnog društva. Zakonom je predviđeno da Vlada utvrđuje korisnike i način raspodjele prihoda od igara na sreću za financiranjem programa organizacija koje promiču razvoj sporta, pridonose borbi protiv zlouporabe droga, bave socijalnom i humanitarnom djelatnošću, bave problemima i zadovoljavanjem potreba osoba s invaliditetom, tehničkom kulturom, kulturom, izvan institucionalnom naobrazbom i odgojem djece i mladih, te pridonose razvoju civilnog društva. Prema podacima iz prosinca 2020. igre na sreću priređene su u 22 kasina, 357 automat klubova, 1338 kladionica i 3544 samoposlužnih terminala za klađenje. A dobitak za državni proračun u 2020. godini iznosio je 1.315.444.031 kunu. U nadležnosti Ministarstva financija su i propisi koji reguliraju igre na sreću, ali ne samo u pogledu poreza i naknada, već i u pogledu prostornih i tehničkih uvjeta, te mjera zaštite igrača od pojave prekomjernog i kompulzivnog igranja, ujedno i načina na koji se može omogućiti igračima sudjelovanje u igrama na sreću u sigurnom okruženju. Naglasak je stavljen na prevenciju sudjelovanja maloljetnih osoba. Donesene su odredbe o obveznoj udaljenosti od odgojno-obrazovnih ustanova, a posebni pravilnici i propisi
doneseni su i za igre na sreću putem interneta. Na posljetku ističemo da je Republika Hrvatska implementirala u nacionalno zakonodavstvo sve ključne preporuke Europske komisije za zaštitu potrošača i igrača internetskih igara na sreću te sprječavanje maloljetnika u internetskim igrama na sreću. Međutim, razvidno je da niti jedan zakonski propis ne može u potpunosti spriječiti pojavnost ovisnosti o igrama na sreću, odnosno onemogućiti da se kod pojedinih osoba razvije sklonost prekomjernom igranju. Zahvaljujemo za ovaj odgovor Poreznoj upravi. Kažem još jednom, puno je opširniji i detaljniji niz je zakona i zakonskih dopuna vezanih na igre, na sreću, kladionice, kazina i tome slično. Među ostalim, evo, osiguranje koliko metara od škole smije biti otvoren jedan takav prostor i tako dalje. To je odgovor i na ove vaše komentare koje nam pišete na Facebook profilu HKR-a. Doktorice Puljić, čuli smo odgovor, evo, Frazravko, čuli smo koliko ide u državni proračun i onda kako se taj novac troši. Ali je li taj novac blagoslovljen? Iz ovakvih igara koje mogu navući i kamatare i ljude koji upadnu u ropstvo i više se ne mogu izvući, smije li crkva uopće uzimati taj novac? To je jedno od ovih naših pitanja. Da, pa sigurno da taj novac nije blagoslovljen i nama je važno za te duhovne strane da se vjernike tako odgaja da imaju jedan jasan pristup prema tim mogućnostima koje su tako medijski eksponirane, što je današnjem čovjeku, kako je doktorica rekla, živimo u toj eri konzumerizma, dostupno. I tu je uloga crkve i briga crkve, i Sveti Otac Papa često, i možda jedan detalj, naš nadbiskup kardinal Josip Bozarić još 2006. godine u Božićnom pismu upozorava na sve pogibelji ovisnosti, jel, koje rađaju kao plodovi toga snažnog konzumerizma i na našim prostorima sa posebnim naglaskom na kocku koja razara obitelj i obiteljsko zajedništvo. Zato ovo više jedan preventivan govor da evo i vjernici budu svjesni koliko je to velika opasnost i da ono, jel, kako to moralno uvijek tumačimo kao načelo, nikada zlom metodom ne možemo činiti dobro. Ne možemo zakinuti plaću nekome, a dići negdje spomenik ili kim Svetom Antunu. Tako isto ne možemo na takav način ili kroz taj novac zapravo sebi umiriti savjest, a druge evo zavesti na jedan loši, često puta pogibeljni put, da izgubi svoj identitet i da izgubi svoj obitelj, svoje poslanje i zdravlje na kraju. Naša pratiteljica Željka kaže da je ovo velika opasnost za sve, osobito za same kladioničare, ali tako i za uposlenike, i evo očekuje da bi se biskupije zajedno u župama trebale organizirati oko godišnjih seminara na ovu temu. Kaže, pišem iz mjesta gdje nas žitelje ima tek 900, a na taj broj stanovnika imamo 5 poslovnih kladionica. Neka nam Bog bude na pomoći. Ovo je samo jedan od komentara. Antonio pa kaže, iako postoji zakon o igrama na sreću i sve je legalno, to ne mijenja činjenicu da je kocka isključivo štetočina za društvo i ne donosi nikakvu korist. Doktorice Puljić, sada nam recite, kako ide postupak kada osoba shvati da je toliko upala u dugove i da treba vašu pomoć, od trenutka kada vam se javi do trenutka kada je oslobođena, ako to možemo tako reći? Evo, pa mi u Zavodu za liječenje ovisnosti Klinike za psihijatriju Vrapče, dakle, imamo tu mogućnost hospitalnog liječenja i to je, evo, to se pokazalo jako dobro i nekad doista i potrebito je za ovisnike o kocki, i s tim da onda s tim imamo mogućnost, pa nam dolaze naravno ljudi iz cijele Hrvatske, ne samo iz Zagreba. Dakle, ovisno o kliničkoj slici, oni su prvo smješteni u jedinicu za intenzivno liječenje, da se kupiraju prvo ovi simptomi, vodeći simptomi zbog kojih su došli, što sam i prije rekla, simptomi apstinencijske krize, ali ta depresija koja je, evo, moram ovdje istaknuti, 2-4 puta češća kod ovisnika o kocki nego u općoj populaciji. Isto tako stopa suicidalnosti. 2-4 puta je češća nego u općoj populaciji. Dakle, kad nam dođu takvi ovisnici o kocki u toj fazi, a to je nerijetko,
ono što moramo, što ja njima kažem, gasiti požar. I tada su psihofarmaci od izuzetne važnosti. Bilo da se to radi o anksioliticima, sedativima, hipnoticima, dakle tablete koje će ih umiriti, koji će im pomoći da bolje spavaju. Uvodimo i antidepresive, ako govorimo o ovisnicima koji su razvili depresiju, i stabilizatore raspoloženja kod impulzivnih kockara. Ono što je vrlo važno za reći je da to nije dugoročna terapija. Dakle, ovog trenutka mi gasimo požar, jer je to doista i potrebito. Ali kod kockara psihofarmakoterapija, dakle, ne treba biti dugog vijeka. Ona može biti, ne znam, 3 do 6 mjeseci, godinu dana, ovisno o potrebama, ali ne treba biti do kraja života. Ono što treba biti do kraja, ono što treba biti čim dulje, neću reći sad do kraja života, je to nekakvo praćenje. Dakle, na odjelu mi počnemo sa psihoterapijskim i socioterapijskim postupcima. Ono što je meni moje kliničko iskustvo pokazalo je da je kod ovisnika puno bolji grupni rad nego individualni rad. I evo, mi njih uključujemo u razne grupe na odjelu dok su hospitalizirani i dok leže na odjelu, koji su naravno uključeni u obitelji. Nakon toga, nakon otpusta sa hospitalnog liječenja, imaju mogućnost uključivanja u dnevnu bolnicu. Sad evo, da se malo reklamiramo, imamo i online dnevnu bolnicu, evo u ovoj pandemiji smo osmislili online, tako da nam se stvarno i priključuju ljudi opet iz cijele Hrvatske. I nakon provedenog liječenja u dnevnoj bolnici, ovisnici o kocki, dakle, ili nastavljaju svoj tretman sa psihijatrom, s povremenim javljanjem psihijatru, iz početka češće, naravno kasnije s vremenom sve rijeđe, a isto tako im uvijek preporučim i uključivanje u klub liječenih ovisnika o kockanju skupa sa njihovim obiteljima. Dakle, to je jako nužno, jako bitno da se i da je obitelj uključena u liječenje. Koliko je nekako teško ostati postojan, odnosno koliko onih koji su u postupku liječenja imaju tu napast vratiti se, ma pokušati još samo jednom? Pa, ima li statističkih uopće podataka? Da, općenito je, sa sve ovisnosti, mi nekako grubo kažemo, ako me baš hoćete sad brojku, izlječenje je 15%. Izlječenje. No, ono što je kod ovisnika za kocki važno, dok su u ovom postupku liječenja više od 70% njih abstinira, ne kocka. Istraživanja pokazuju da ovisnik koji 5 godina ne kocka, da će ih se manje od 5% ponovno vratiti kockanju. Tako da su to nekakvi dobri, optimistični podaci. A je li to neka strast? Nešto što čovjeka pokreće? Je, i to je nekako najbitnije, to uzbuđenje. Njima čak oni dođu do tog nivoa da uopće više nije, ti novci nisu ni važni, ni uopće više važan dobitak. Važno je samo da se okreću, da su one slikice na poker aparatima okreću, da se okreće kuglica. Dakle, jedino im to postane bitno. Ja bi sad spomenula film Moćni Mahoni, i evo, ako slušatelji koji doista žele vidjeti, recimo, to je jedan film koji realno prikazuje razvoj ovisnosti, to kod jednog bankara. I film završava tako da, kanadskog bankara, film završava tako da psihijatar pita tog bankara koje je najveće uzbuđenje sad s koje ste doživjeli igrajući kocku od 1 do 100. On kaže 100. A koje je najveće uzbuđenje i taj osjećaj strasti od 1 do 100 u svim ostalim nekakvim vašim slobodnim aktivnostima, dakle kroz druženje s prijateljima, s djevojkom, hobije? 20. I onda ga psihijatar pita, jeste spremni živjeti sa 20 do kraja života? To mi se čini jako bitno. Dakle, to uzbuđenje i strah što ste rekli, koje oni osjete igrajući kocku, je doista 100. Ali se ovdje ih mi pokušavamo usmjeriti u tom smislu da i u ovim malim zadovoljstvima, u ovim nađu što veću strast i što veće svoje vlastito zadovoljstvo. I privodeći kraju naš susret, pročitat ću pismo jednoga slušatelja koji na ovu temu kaže ovako: do danas sam imao vjeru da ću nekako riješiti sve svoje probleme, ali sve sam izgubio. Ovo što proživljavam nije život, nego patnja i bol iz dana u dan. Nemam živaca više i na rubu sam, obratio sam se na mnogo adresa tražeći malo pažnje i pomoći, ali sam toliko izignoriran da me ovo sve previše boli.
Ne mogu spavati, plačem iz dana u dan, lihvari me zovu iz dana u dan. Bio sam prisiljen posuditi novac u vjeri da ću raditi i vratiti sve, a sve da bi platio račune, mogao kupiti odjeću i tražiti posao. Nisam vratio jednu pozajmicu na vrijeme i onda je krenulo lihvarenje, pa prodaja duga agenciji, pa se pokušao dogovoriti, samo upao u sve veći ponor iz kog nema izlaza. Odlučio sam otići iz zemlje da nađem neki drugi posao, ali sve to više nije život. Tražio sam pomoć od raznih institucija, ali svi okreću glavu od sirotinje. Pretužan sam, nemoćan i razočaran. Htio sam si oduzeti život jer ne vidim izlaz, ali znam da Bog ne želi da to učinim. Vjera mi daje snagu da se borim, ali sam na rubu. Hvala svakom tko pročita i pomoli se za moju snagu, piše naš slušatelj. Pojam lihvarenja, pojam zarađivanja na tuđoj nevolji, još je samo dodatna sol na ranu u koju su ljudi upali. Apsolutno. Kako tu pomoći? Tu sada vi kao liječnici ne možete, ovo ne treba možemo. Cijeli sustav zapravo da, odraditi. Nažalost ne možemo i nerijetko oni to od nas i očekuju, ali tu ne možemo. Ono što mi možemo je dakle promijeniti nekakve dosadašnje obrasce ponašanja, promijeniti čovjeka osvijestiti uopće o problemu ovisnosti. Ovisnost je teška bolest. I oni toga uopće nisu svjesni. Oni nisu svjesni u kojem su oni začaranom krugu. I to je jedno strašno saznanje do kojeg oni dođu evo, dok su kod nas u terapiji. Hvala vam lijepo, fra Zdravko. Samo još jedan kratki zaključak. Dakle, podići ruku na sebe nije rješenje, jer problemi ostaju nekome tko ostaje za nas. Da. I obitelji, svima onima koji su čovjeka voljeli, bili spremni zapravo za njega živjeti i umrijeti u tim obiteljskim lijepim odnosima. Hoću reći samo, budimo hrabri suočiti se sa svim teškoćama i nevoljama, priznati ovisnost i biti potpora jedni drugima, mislim da je to ključ. I biti u istini, dopustiti da nas pohodi istina i to reći. Evo, crkva ima svoju službu kroz duhovnost, kroz sakramenat i na taj način evo usmjeriti ove lijepe zajednice, kako smo čuli i Marinovo iskustvo, koje zaista mogu pomoći. Hvala vam lijepa, cijenjeni gosti, za sudjelovanje u argumentima. Vama, poštovani gledatelji, dragi pratitelji i slušatelji, hvala na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.